Check it. Pozdrav ljudi, sa mnom je Emir Omeragić, 20 godina, i ti buduća velika zvijezda. Probam nešto da uradim, borim se, inače, trudim se. Da, inače iz Crne Gore, ali u Njemačkoj živiš živim, koliko? Da, živim kad sam imao, sad imam 20 godina, kad sam imao 8 godina sam otišao u Njemačkoj. Baš tako da sam tamo bio u školu, da sam učio tamo i sve tako završio. Jel ti sad njemački pričaš bolje nego... Njemački, ja mislim, malo jači, jer sam ipak si živio. Duže si tamo, 12 godina si tamo. Jel ideš razred kući? Idem u Crnoj Gori. Idem u Crnoj Gori, svake godine odem po 3-4 mjeseca tako dolje. Mislim, u raspoređeno vrijeme, razumiješ? Kao ljetom odem, na primjer, 2 mjeseca, zimu odem 2 nedelje. Kako je situacija, no, kako se osjećam, kako imam planove, uvijek tako. Znači, dosta dorio upravo. Vezano za bodybuilding. Da. Kakav je tvoj plan? Šta bi ti kao prvo sad, odnosno preksutra, tako, u nedjelju je, nama, šta očekuješ? Iskreno ti kažem, ne dolazim ovdje da... Da se igram kako ti vjesim, da se igram, da se zebavam, da se dolazim da uzmem prvu karticu, da postanem prvu, normalno, jer za drugo nemamo drugo ništa, razumiješ? Dobro, reci mi, napredalo si strašno godinu dana. Da. Ljudi, ja moram iskreno priznati, ja nisam prije, do neki dan sam tek čuo za njega, neko je komentirao jedan naš video, da ima jedan mali, ima 20 godina, dolazi... Samo nije mali. Da, samo nije mali, baš imaš 114 kila sad. Visok si koliko? 1,85 m. 1,85 m. Dobio si stvarno veliku masu jednu za godinu dana. Moraš biti predan za to. Da. Reci mi, šta inače radiš i kako stigneš toliko biti fokusiran na bodybuilding? Ovako, u regularnom sve treba da je planirano, znaš sam. Planiraš si jedan od jutra do spavanja, znači kad se digne normalno kardio, ishrana, spremim jelo, na posao, vrnem se s posla, trening, legnem, spavam, tako je po cijelu godinu. Znači fokus je upravo 100% samo na sport. Znači kako ti objasnim? Znači ništa izlazi van i to? Nema toga. Ima druženje ovako da si izađe, no ponekad si pojede nešto fino. Aha. Lagano nešto. Lagano da. Nešto. Za društvo ovako, ali ovako... Da se napiješ na, i to ne... U životu, to nisam nikad želio to radio. Znači ti si sportaš 100%. 100%. A što znači, od čega živiš? Radim kao mehaničar. Automehaničar. Jel ostane ti snage očito da poslije posla? Kako ti kažem, uvijek se ima snage kad se nešto hoće. Znači kad hoćeš nešto da uspiješ, uvijek se može. Nema... Nije bitno što... Proći ćeš kroz zid. Tako. Ako imaš motiva, da. Da. To je dobro i zdravo razmišljanje, to je zapravo jedina istina, jer samo na taj način možeš ostvariti neke svoje snove i uspjeti. Da. Ako to radiš, ako uzmiješ energiju na to. Ovo ti je, koje si rekao? Treće takmičenje. Dobre. Gle, ja ti želim sreću, ne znam hoćemo se sresti, ali kako god, želim ti sreću da uzmeš prvu kartu. I drago mi je da smo te upoznali, neki dan sam tek prvi put pročitao tvoje ime i prezime, sad sam malo pogledao slike na Instagramu, imaš fantastična leđa koju sam ja vidio, leđa su ti fantastična, na čemu ćeš poraditi još, da se malo popraviš? Noge, znači butelje, to mi je najveći deficit i da probamo sad sljedeću, poslije ovoga lagano, da probamo da poravimo to i daj Bože da... Bude za godinu dana dosta bolje, ali vjerujem da će biti. Ja vjerujem da ćeš ti biti prvo, imaš potencijala, očito. Sudeći po tim slikama, ima tu puno mesa, kvalitetnom. I evo, bit će mi drago ako uspiješ. Zavirujem se še dan, hvala puno. Čujes. Drago mi. Yeah.
prijavili smo se sad za dvije kategorije, za jednu naprijed u Novis, pošto sam prvi puta ovdje, a drugu svoju kategoriju, do 102 kile. Kao što vidite, kuža je od jutra ovakva. Morali smo imati malo sreće i poznanstva da malo to ubrzamo, ali jako puno ljudi i stvarno uopće ne znam šta da očekujem od ovoga. Očekujem samo sebe u nekom dobrom izdanju, nadam se u dobroj formi. A što će to donijeti? To ćemo vidjeti. Prsa strana.